Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Inflacija je u travnju dosegnula rekordnih 9,4%. Gdje je tome kraj? Kako preživjeti dramatično poskupljenje hrane? Koliko će rasti kamatne stope, a posredno i rate kredita? Hoće li s novim udarom krize padati i ove napuhane cijene stanova? Što će se dugoročno događati s cijenom goriva? Koliki su dugovi države i što donosi novi rebalans proračuna? To analiziramo večeras u emisiji u kojoj gostuju Marijana Ivanov. Dobro večer. Sarajko Baksa. Dobro večer. Stjepan Čuraj. Dobro večer. Drago Munjiza. Dobro večer. I Sandra Švaljek. Dobro večer. Uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Inflacija u Hrvatskoj najviša je u posljednjih 14 godina. U travnju je dosegnula 9,4%, nakon siječanjskih 5,7, 6,3 u veljači te 7,3% u ožujku. Rekordan rast cijena građani osjete pri svakoj kupnji. Sve znate i sami da je sve poskupilo. A je, ali ne možemo ništa napraviti. Nekad ste kupili, što ja znam, jednoga piceka za roštilj za 25 kuna, sad ga nemate za 40. File, pileći, koga može jesti ja, neki drugi penzić sa 2000 kuna mirovine. Rijetki proizvođači i trgovci, da ne bi izgubili kupce, ipak su zadržali cijene, svjesni da će im zarada zbog toga biti manja. A nama, na primjer, troškovi proizvodnje jesu poskupili, sve nam je išlo gore kako je išla cijena nafte gore. Tako da, da, mi u biti sad trenutno malo manje zarađujemo nego prošlih godina. Hrana je u travnju poskupjela za 12,8%, a prijevoz za čak 16,4%. Razlog tomu ponajprije je rast cijena energenata. Litra eurosupera na našim benzinskim postajama stoji 13,37 lipa, a eurodizela 13,02 lipe. Cijena plavog dizela iznad 9 kuna, ribare i poljoprivrednike baca na koljena. Uopće se postavlja pitanje gdje ćemo smoći te novce da u stvari kupimo gorivo, jer ono je stvarno pretjeralo, je prešle su u stvari sve nekakve moguće granice koje u stvari mogu proći. Primjer samo, evo, ovo smo prije godinu dana, nam je koštalo 1600-1700 kuna ovaj rezerva napuniti, on je danas ovom cijenom 4500 kuna. Rekordna inflacija osiromašuje nas jer poskupljenja ni približno ne prati povećanje plaća i mirovina. Dešava se promjena u strukturi potrošnje. Mi smo primorani sve više našeg budžeta zapravo usmjeravati prema bazičnim stvarima, hrani, režijama, cijeni goriva, ali istovremeno mi smo ljudi koji imamo i druge potrebe od godišnjeg odmora, obnove odjeće, školovanja djece i tako dalje. To se to može priuštiti. Prema tome sve taj dio naših budžeta strada jer se sve veći usmjerava prema ovome koji znači preživljavanje. Vrhunac inflacije očekujemo u sljedećim mjesecima, a prema kraju godine trebala bi usporavati. Cijelo vrijeme vidimo da se HNB zavukla u potpunosti i nema nikakve čak i ne reakcije na ovih 9,4%. Ja čak nisam ni vidio nikakvu reakciju iz monetarne vlasti da je to sad upozorenje nekakvo i koje instrumente, nego smo jednostavno čim mi se čekamo Europsku centralnu banku, čekamo srpanj. Na svjetskim tržištima poskupljuju i svi oblici zaduživanja. Zbog toga i građani uskoro mogu očekivati rast kamatnih stopa, što znači da će se i krediti plaćati više. Najbolje će proći oni koji imaju kredit s fiksnom kamatnom stopom. Za njih se ništa ne mijenja uopće do kraja njihove kredita, ali i ja mislim za ostale proizvode koje je, praktično neće se to za sve postojeće kredite tu vrlo malo mijenjati. Što se tiče nove kredite, mislim da će blago početi možda druga polovica ili sljedeće godine neki rast kamatne stopa. Ni država s financijama ne stoji najbolje. Ministar financija Zdravko Marić predstavio je rebalans proračuna po kojem su prihodi veći za 6 milijardi 600 milijuna kuna. Znatno više porasli su rashodi za gotovo 11 milijardi kuna. Najveći minus 3,5 milijarde stvorilo je zdravstvo. Iz godine u godinu ponavlja se isti scenario na našem rebalansu. Mi uvijek uzimamo novac za krpanje rupa u zdravstvu. To zdravstvo, sustav, mora doći u razinu samoodrživosti. On nikako ne smije izgubiti na kvaliteti i dostupnosti za naše građane, što nažalost zadnjih dana i mjeseci sve više svjedočimo. Sad me ponovno pokušavate posvaditi sa mojim kolegom Berošem. Rješenje problematike zdravstva, to je isto uvaženi zastupnik Grbin, nisam stigao odgovoriti. Stav Ministarstva financija je uvijek bio i biti će da je rješenje prije svega na troškovnoj strani.
Prihodna strana će dati svoj doprinos, ali troškovna strana je ključ. Govorili su zastupnici i o rekordnoj inflaciji. A ako pređe dvoznamenkastu brojku inflacija, mi ćemo imati trošak inflacije 25 milijardi kuna, što je negdje oko 5 Peljeških mostova. I nitko ne raspravlja o tome kako ćemo mi tu štetu sanirati već danas. Mi znamo da je kod inflacije posebno došlo do porasta cijena građevinskog materijala. To znači da će svaka kuća koja se obnavlja biti skuplja nego što bi bila prije godinu ili dvije godine. Na tu inflaciju, umjesto da dižemo sredstva za obnovu kako bi se obnova ubrzala, mi ih smanjujemo. Vrlo jednostavna rečenica što se tiče obnove, nema smanjivanja sredstava, dapače, povećana su sredstva, ali isto tako i olakšane su procedure korištenja određenih sredstava. Na pozive iz saborskih klupa da uoči još jedne teške zime vlada građanima dodatno olakša troškove života, ministar poručuje, o tome razgovaramo, fokus će biti na hrani i energetici. Računi i cijene i dalje će rasti, pa će nova pomoć najsiromašnijima, čini se, biti nužna. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako preživjeti ovu rekordnu inflaciju i poskupljenja. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju emisije. Gospodine Baksa, ljudi danas kad idu u trgovinu, ono, idu ko da idu zubaru sa grčom u želucu i ne znaju što ih čeka, pa kad vide, nije im dobro. Dakle, što se sad događa? Kako je stanje u vašoj udruzi blokirani? Jel raste broj blokiranih? Znamo da je u onoj kulminaciji bilo 350.000 ljudi, pa je to palo na 200 i nešto, 240. I koje su ukupne svote tih dugova? Dakle, najveći broj blokiranih je bio 250.000. 2018. godine se to smanjilo. Čekajte, 250 ili 350? 350.000. Dakle, to se sada smanjilo na nekih 238.000 blokiranih. No, vrlo je znakovito da je to za 0,9% manje nego li prošli mjesec, dakle u ožujku, ali je to povećanje od 0,2 u odnosu na travanj 2021. Ono što je pri tome bitno, to je iznos koji blokirani građani duguju. U ovom trenutku s osnova plaćanja oni duguju 18,6 milijardi kuna. Ako to gledamo u kontekstu prošlog mjeseca, to je povećanje za 2,1%, ali na godišnjoj razini je to 0,8%. Zašto to naglašavam? Inflacija će tu razliku, dakle, to enormno povećanje dugovanja, broj blokiranih se neće toliko drastično, dakle, 350.000 je bio maksimum, mi očekujemo da neće preći tu brojku, ali oni koji će biti blokirani će generirati enormne iznose. Dakle, to neće ići linearno, to će ići eksponencijalno. Tako da mi očekujemo da tih 18,6 milijardi kuna koji se duguje sada, već na jesen bude preko 20, možda čak i 30. To je opasnost ovog trenutačnog iznenađenja kad ljudi dolaze u trgovinu, kad se sjećaju mjesec, dva, tri mjeseca unatrag, kakve su bile cijene, kakve su sada. Na naplatu koju će generirati Ovršni zakon, napravit će rasulo u hrvatskom društvu. Gospodine Munjiza, evo, vi ste trgovac. Baš sam neki dan razgovarao s vašim kolegama trgovcima iz našeg najvećeg retail lanca. Svi kažu da im ide odlično, da nikad bolje. Dakle, što vi kažete sad? Jel vam stvarno ide dobro? Jel su prometi dobri? Pa, prometi su dobri. Znači, u prilogu je rečeno da je indeks potrošačkih cijena kod hrane porastao nešto manje od 13%. Međutim, količine su se znatno smanjile. Znači, prosječna količina po grupama proizvoda se smanjila u prodaju od 10 do 12%. Znači, ako možemo reći razlika je 1-2%, da je odličan rezultat, onda je to tako. Međutim, to je jedan normalan rast koji svaki trgovac, pa i svako poduzeće, svaki poduzetnik očekuje da raste barem 1-2%. Znači, na izgled neke stvari se prodaju više u financijskom smislu zbog inflacije, međutim, to sve... Količinski je to manje robe? To je 10 do 12% manje količina. Znači, veći obrtaj novca za manje robe? Da, i to uopće nije dobro za trgovce. Znači, trgovcima ovakva situacija uopće ne odgovara. Dobro, ali sad kad gledamo, ne znam, limun skuplji 60%, mlijeko je skočilo za 21%, s tim da farmeri na kraju dobiju kikiriki od te konačne cijene. Ne znam ko to ubire, u stvari, glavninu te marže. Piletina... Čuli smo gospođu kad kaže da je pileći filej za umirovljenika postao ono, znanstvena fantastika.
Ulje 112% poskupilo. Hoće li još to rasti? Koliko je ulje sad? Ulje je sada 17-18 kuna litra. Naravno, u Europi skuplje i sve ovisi šta će se dešavati. Koliko u Europi? Pa, od 3 do 5 eura. Znači, na akcijama se litra ulja koja nije poznati brend prodaje, na primjer, u Italiji po 2,5 eura, 2,65 centi. Međutim, znači, vi očekujete da će ulje i dalje poskupljivati? Pa, to je jedna matrica. Znači, ako će se nastaviti rat i ako bude slabija žetva iduća, sasvim sigurno da će se taj trend nastaviti. Ukrajina u stvari proizvodi najviše uljarica na svijetu. Vidimo da su, ne znam, i ovo što imaju, brodovi su blokirani u Edesi, ne mogu izaći van, ne mogu napustiti Crno more. Rat očigledno neće stajati, pretvara se u jedan pozicioni, dugi rovovski rat. Šta onda vi to očekujete? Pa vidite, sam način na koji vi formulirate pitanje, što je legitimno, u biti, kako da kažem, plaši ljude. Jel? I onda oni više kupuju, stvaraju zalihe, a to naravno... Ne, plaši ih to. Plaši to kad dođu u dućan i onda vide koliko košta cijena ulja. Da, ali vi ste spomenuli da je limun poskupio 60%. Da. To znači manju prodaju tog limuna i veći otpad na tom limunu. Tako da... To što je limun skuplji 60%, to ne znači da će nastati 60% prometa više, a pogotovo ne znači da će biti 60% veća zarada, govorimo o trgovcima. Dobro. Ali imate lova u mutnom da neko na tim maržama zaravlja? Mislim, nije to gorivo toliki udjel u cijeni da mora poskupiti 60% limun? Pa gledajte, u svakoj djelatnosti ima loma u mutnom, a s druge strane imate konkurenciju, otvorile su se granice, djeluje internet trgovina, znači lovaca u mutnom može biti jako malo i na jako kratak rok. Gospodine Čure, evo kad smo kod tog ulja, država je sad, između ostalog i ovim proračunom, odredila jedan pozamašni iznos i za kupnju, odnosno obnavljanje, zanavljanje državnih rezervi, odnosno pričuva. Robnih zaliha, jel? Pa sada ste kupili ogromnu količinu baš tog ulja u Čepinu. 4 milijuna litara, ja mislim. 4 milijuna litara. Pa šta ćete s njim? Pa, prije svega, pratim ovo sve što ste rekli. Dakle, i želimo osigurati da hrvatski građani ne osjete taj niti veliki cjenovni skok potencijalni, koji možda i ne mora doći, kako gledamo druge zemlje, niti nestašicu. Dakle, pravilno upravljanje robnim zalihama, prije svega u ingerenciji, naravno, Ministarstva gospodarstva, mi smo ovim rebalansom osigurali dodatni skoro 700 milijuna kuna. To nije samo za, tu je još i ovaj COVID i ostale dijelove koje se zanavljaju. Mi s tim želimo zapravo osigurati i na samom tržištu dobar dotok, odnosno ponude i potražnje, odnosno ako slučajno bi ponuda pala ispod onoga što se traži, tu bi država mogla intervenirati. Tako moramo imati u obziru i onaj socijalni status za koji se to može koristiti. Dobro, znači moguća je ne samo plasiranje na tržište i prodaja lancima, nego i dijeljenje siromašnim stanovnicima. Tako, prije svega, dakle, onda imate jedan polugu da kontrolirate cijenu. Dakle, s time imate jednu polugu. Dakle, to, ja mislim, nije neki veliki iznos da se gledamo koliko je ukupno. To je kupljeno i ono što je dobro javnom natječajem je kupovano od domaće tvrtke. Dakle, četvrtina godišnje je to proizvodnje te domaće tvrtke. Dakle, nije to preveliko, ali može se utjecati na cijenu. Prije svega, time želimo osigurati da ponuda postoji i da uvijek imamo tu zatvor. Ne samo za ulje, nego za i druge namirnice, s obzirom na stanje kakvo je, na opću nesigurnost koja je. Mislim, na to pametno upravljanje robnim zalihama koje sigurno ima svoju svrhu i zakon. Dobro, Srbija je zabranila izvoz i žitarica i uljarica. Zašto Hrvatska nije? Ne može zato što smo ili? Apsolutno ne možemo. Znači, imamo slobodno tržište, dakle, to je pogotovo na razini Europske unije. Samim time, upravo je ovo jedan od alata s kojim onda to... Mi ne možemo zabraniti izvoz u druge europske zemlje, ali možemo intervenirati. Dobro, ne bi bilo prvi put u povijesti da izvezemo žito i onda uvozimo brašno. Jel? Ne bi, isto tako možemo govoriti u drvnoj industriji da izvozimo trupce, uvozimo namještaj. Dakle, to je stvar sad dugoročnih politika, gospodarskih proizvodnih. Da, ali nije svejedno ni koja je kvaliteta, ni način, ni jedno tržište kako funkcionira. Dakle, mi moramo znati da su kod nas prisutni lanci, trgovački koji snabdijevaju svoje police na europskom tržištu, dakle imaju svoje robne marke i onda to tako može izgledati. Oni imaju svoje dobavljače, kada oni pune police, ne pune baš toliko selektivno, ne gledaju na velike iznose, da imaju jednog dobavljača ko može u milijardama to napuniti, oni napune. Onda ispada da mi uvozimo,
a zapravo to se radi centralno. Također mi možemo ispod da izvozimo, a realno bitno je samo da je tržište stabilno, da s ovime osiguravamo da cijene ne luduju i da ne dogodi nam se ono što je recimo u Njemačkoj. Gospođo Švaljek, čitao sam zakon o HNB-u. Pa kaže zakon ovako, članak 3. Zakon o Hrvatskoj narodnoj banci, cilj HNB-a je održavanje stabilnosti cijena. Pa to onda vaš posao, a cijene divljaju. Je svakako je naš osnovni cilj, osnovni mandat očuvanja stabilnosti cijena, no to ne znači da mi u svakom trenutku možemo osigurati stabilnost cijena, osobito ne ako se radi o porastu cijena kakav sada imamo, koji je prije svega došao sa troškovne strane, takozvani cost push, i koji je uzrokovan u biti i nekim vrlo izvanrednim situacijama. Mi znamo, imali smo pandemiju, to je doista nešto, jedan vanjski šok kakav praktički nikad prije nije viđen. Imali smo zatvaranje gospodarstva. Nakon toga, naglo otvaranje gospodarstva, znamo da je to dovelo do određenih poremećaja, pucanja lanaca opskrbe. Osim toga, Kina je nastavila sa svojom politikom nulte tolerancije, da tako kažem, na COVID, što je dodatno otežalo i trgovinu i prijevoz. A osim toga, sada imamo invaziju Rusije na Ukrajinu, koja je dovela do nevjerojatnog poremećaja na tržištu energenata. Porasle su cijene energenata, osim toga pojavila se i bojazan da energenata neće biti. Ili je taj rat zapravo i pogurao mnoge zemlje, prije svega zemlje Europske unije, prema što bržoj zelenoj tranziciji, što bržem smanjenju svoje vlastite ovisnosti o energentima iz Rusije, uvozu energenata iz Rusije, tako da u takvom spletu okolnosti i u takve dvije krize koje su se jedna nadovezala na drugu, izuzetno je teško svim središnjim bankama očuvati stabilnost cijena. I mi vidimo i zemlje i valutna područja koja imaju vrlo solidnu monetarnu politiku, trenutačno imaju povišenu stopu inflacije. I trenutačno su ili pred tim da mijenjaju svoju monetarnu politiku iz izrazito ekspanzivne politike koja je imala naravno smisla u pandemijskim uvjetima i osiguravala je brzi izlazak iz pandemijske. Ali je proizvela ovo. Dakle, ako se tiska koliko ono, 40 milijardi eura mjesečno i ubacuju u sustav, onda to proizvede inflaciju od 10%. To jednostavno nije točno i ne funkcionira. Opala je brzina obrtaja novca i uz veliku količinu novca nije uopće trebalo doći do inflacije. Inflacija je zapravo nastala s neke druge strane. Ali kao što sam rekla, i velike središnje banke kao što je FED, kao što je ECB i druge manje središnje banke sada zaključuju da je ta inflacija ne samo prolaznog karaktera, nego najvjerojatnije trajnijeg karaktera, jer su se ti jednokratni i privremeni efekti, na njih su se nadogradili neki strukturni i dugotrajniji efekti i zbog toga središnje banke mijenjaju monetarne politike i FED je već zaoštrio svoju monetarnu politiku, a što se tiče Europske središnje banke zapravo je samo pitanje kada će se to dogoditi. Koliko će raste kamatne stope? Već postoje neke najave. Dakle, pa, Europska središnja banka je krenula određenim redoslijedom. Prije svega je ekspanzivnost smanjila prestankom onog pandemijskog otkupa vrijednosnih papira. Nakon toga je najavila postepeni prestanak otkupa vrijednosnih, redovnog otkupa vrijednosnih papira, a povećanje kamatnih stopa u neko vrijeme nakon toga, znači možemo to očekivati negdje u trećem kvartalu. Koliko će biti to povećanje kamatnih stopa, to je još uvijek teško reći. Naime, svaka mjera monetarne politike, kao što ima svoje dobre strane, ima i svoje loše strane, ima i svoju cijenu, ima i svoje žrtve. Tako da, Europska središnja banka sigurno ne bi željela ponoviti situaciju kakvu je imala 2011. godine, kada je prenaglo počela povećavati kamatne stope i kada je zapravo zbog toga gospodarstvo otišlo u recesiju. Znači, sa podizanjem kamatnih stopa, onda to po 0,25 ide
u nekoliko navrata? Biće postupno, taj gradualizam je već sada najavljen. Biće oprezno, postupno, gledat će se kakvi su podaci, kakva su trenutačno gospodarska zbivanja i prema tome će se prilagođavati i monetarna politika Europske središnje banke. Gospođo Ivanov, profesorice Ivanov, sad slušamo ovo i slušamo Fed diže referentne kamatne stope, Europska središnja banka, što nam ne znači puno. Ono što nam znači je što će biti s ratom kredita. Dakle, što je s onima koji nemaju fiksiranu kamatnu stopu za rate kredita? Što bi vi savjetovali? Što da napravili? Možete jedino štedjeti na svim drugim stavkama. Naime, ako dođe do rasta kamatnih stopa nekom većom dinamikom, jasno da će teret otplate kredita biti veći. I sad, ako gledamo s aspekta osobnih financija, pojedinac može ili naći dodatni posao da nadomjesti to većim prihodima ili može smanjiti troškove. Tu nema neke velike filozofije. Samo kako kaže guverner da kupuje di jeftinije, jel? Ako pričamo o pojedincu, onda možemo to gledati samo s aspekta osobnog postupanja. Drugo je kad stvari gledate na makroekonomskoj razini. Dobro, ima smisla sad doći u banku i sjest sa nekim bankarom tamo i reći jel mi se isplati fiksirati ovu kamatnu stopu pa ako bude veća dugoročno ili mi se ne isplati? Što bi vi rekli? Ili to previše osjetljivo pitanje za... Pa zavisi o troškovima. Vi sada izađete iz ovog kreditnog odnosa i uđete u novi kreditni odnos sa fiksnom kamatnom stopom, imate troškove već vezane za sklapanje novog ugovora. E sad, ako s novim kreditom možete postići neko fiksiranje kamatne stope na 5 godina, onda ima smisla možda promijenjivu kamatnu stopu. Ali to visi jako pojedinačno o osobnoj situaciji. Za koliko godina ističe taj kredit? Jeste li vi u prvim godinama otplate kredita kada su u vašem mjesečnom anuitetu kamate u velikoj mjeri zastupljene ili ste već pred kraja otplate kredita pa uglavnom otplaćujete glavnicu? Znači svaka priča je tu doslovno individualna. Banke sigurno neće jako brzo povećavati kamatne stope, jer njima nije u interesu stvoriti dužnike koji neće moći otplaćivati kredit. Već imaju puno tih stanova s kojima ne znaju šta će, jel? Upravo tako. I potražnja za kreditima je generalno niska, pogotovo kod sektora stanovništva. Tako da ovog trenutka... Onda kupujete silne stanove da kvadrat košta, ne znam, 3-4 tisuće eura? Pa kupuju ih ljudi gotovinom. Znači, veliki dio te nekretnine se kupuje iz gotovine i nema veze s bankovnim kreditima. Naša draga država uvijek APN-om napravi novi rast cijena nekretnina, pa onda i za ono što nisu nužno morale porasti, mi to nadoziramo kroz naše programe APN-a. Dobro, obitelj s malom djecom ipak nešto uspije dobiti, neki benefit, neku povoljnost. Pa dobije benefit, ali ako vama država subvencionira 30%, iznosa, a onda vam cijena nekretnina poraste 30% baš zato što to država subvencionira, na kraju dođete na isto. Znači, korisnici tog APN-a će uživati određene blagodati, ali svi ostali zbog toga plaćaju veće nekretnine. Pročitao sam negdje da naši građani, ne znam koji rado bih upoznao, u čarapama imaju 29 milijardi kuna, čini mi se, koje će trebati zamijeniti kad to pređe... Ukupno je 3,6, ali to je sav novac koji je u opticaju. 3,6 milijarde. Sad, koliko je od toga u štednji, koliko je to u opticaju kojeg se koristi, koji je u depozitu? Što bi rekao, koliko čarapi? Ajde, onako... Sad to može biti... Odukativno. Možda trećina ili... Trećina. Ne znam, sad to zbilja ne teško procijeniti. To je sav novac koji je u opticaju. Desetak milijardi kuna će morati zamijeniti za eure, dakle, od početka iduće godine, je li tako? E sad, mogu za 105 tisuća kuna to mogu napraviti u banci da ih niko ne pita otkud im novac. Je li to u stvari taj kapital kojeg će probati na neki način oprati tako da kupe nekretninu pa će opet rast cijene na kvadrat? Naravno, nekretnine su uvijek vezane uz pranje novca, sakrivanje porijekla novca, kriptovalute isto tome služe. Znači opet dolazimo do korupcije. Pa nije to nužno korupcija. Mislim, imali smo donedavno i veliku potražnju za eurom u mjenjačnicama. Pa je onda bio veliki pritisak i na tečaj zbog toga što svi oni koji će legalno zamijeniti svoje kune u eure u smislu toga da ne moraju skrivati njihovo porijeklo će čekati prvi kad će dobiti povoljniji tečaj nego one po kojem danas mogu kupovati eure. A vidite da je potražno da ljudi prelaze u eure
Mislim, sličan scenarij se zbivao svuda od trenutka kada je euro uveden, ništa novo. Ali ja bi osobno ipak prije rekla da je APN puno više pridonio rastu cijena nekretnina u Hrvatskoj, pogotovo ove novogradnje, pogotovo u urbanim dijelovima, nego bilo što drugo. Bilo kakvo pretvaranje u eure, bilo kakav bijeg od novca. Mislim, mi znamo da novcu pada vrijednost već od kad su krenuli svi programi kvantitativnog labavljenja. I naravno da je sva ta prošlost gomilanja ogromnih količina likvidnosti u bankovnom sustavu koja je na kraju proplivala kao novac u optjecaj, ima sigurno veze sa uzrocima ove inflacije u kojoj sad jesmo. Ali nemojte te uzroke tražiti u Hrvatskoj. Tražite ih preko Atlantika u SAD-u. Znači, prije je krenula u SAD-u, njihova ekonomija se pregrijavala, oni su monetarnim mjerama, fiskalnim mjerama, imali ih helikoptersko sijanje novca, oslabili su dolar, kad pada vrijednost dolara, naravno da rastu cijene energenata, naravno da rastu cijene zlata, raste potražnja za valutama koje su sigurna utočišta, kriptovalutama, svim onim gdje bježete od tog nesretnog dolara koji je obezvređivan. Europska centralna banka tu nije imala toliki doprinos, ali i tu ima određenih efekata gore u zemljama jezgre. Oni su generalno inflatorno rasli brže nego periferija, jer je periferija se teško oporavila od krize. I onda sve skupo je samo još trebalo malo špekulacija na burzama, koje su opet naslonjene prije svega na pad vrijednosti američkog dolara, rast plaća u Americi, prezagrijavanje američke ekonomije i naravna stvar, pokidani dobavni lanci. Pa bilo je posve jasno kad smo krenuli u lockdown da ćemo završiti u inflaciji. To je bilo jednostavno nemoguće izbjeći. Naravno da su se ti lanci morali pokidati. Dobro, jel sad... Inflacija i bez špekulacija i bez rata u Ukrajini se morala dogoditi. Samo što su to geopolitički faktori koji su sad podigli na puno veću razinu. Jesu li mi sad na pragu Armagedona, kakav se dogodio, ne znam, u onoj velikoj krizi 2008. ili će se stvari smiriti, stabilizirati i do kraja godine popegnuti? Ne, situacija je puno gora. 2008. je to zaista bio prolazni period inflacije troškova. Cijena nafte u 8. mjesecu 2008. bila na vrhuncu. Međutim, nije bilo geopolitičkih rizika koje imamo sad. Mi 2008. smo možda imali špekulativno pumpanje cijene nafte. Ako se sjećate, tad se počelo govoriti o tome da će fosilni goriva nestati. Pa je bilo plašenja time da jednostavno tih izvora nećemo nafte imati. Pa je bilo špekulacija na tržištu roba, konkretno žitarica. Ovi sa financijskog tržišta su se preselili na tržište roba. Međutim, sad imamo geopolitičke okolnosti institucionalnih ograničenja koji mogu dovesti do nestašica. I sad tržište više ne djeluje kao što bi djelovalo. Znači, ovo je gore od 2008. Ako mi kažemo da nećemo uvoziti naftu iz Rusije, ako postoji rizik da nećemo uvoziti plin iz Rusije, Amerika je u situaciji da ona svoj plin neće moći isporučivati u količinama ko što se mi nadamo. Njima se proizvodnja smanjuje. Njima ukapljeni plin bilježi još veći rast. Znači, mi sad imamo opet novi val udara na rast cijena energenata koji jednostavno baš nema izgleda da će stati. Gospodine Baksa, slušate vi ovo. Pa čini mi se da ona vaša optimistična predviđanja da nećemo premašiti 350.000 blokiranih s ovim crnim ovoga prognozama profesorice Ivanov padaju u vodu. Dakle, to je onaj sloj koji do sada nije bio dodirnut sa ovrhama i blokadama. Sad ima velike mogućnosti da uđe u to. Vratio bi se na onaj podatak da se nemilice grade, primjerice u gradu Zagrebu prije 10-20 godina gdje su se igrala djeca na livadi između dvije zgrade, sad se gradi treća. Tko to kupuje? Čitao sam u vanjskim podacima da u Hrvatskoj postoje 20.000 milionera, ali ne u kunama, nego u američkim dolarima. Znači, 20.000 ljudi ima milion dolara. Milion dolara, da, najmanje. Ako prosječni blokirani građanin, dakle tih 238.000, duguju negdje 75.000 kuna. Dakle, ti bogati da daju samo 1/10, što njima ne bi trebalo predstavljati problem, mi više nemamo problem blokiranih građana. Vi apelirate na empatiju bogatih da riješe problem blokiranih. Dakle, svi radimo. Ste vi idealist? Ovako, idealno društvo, utopijsko društvo, to je nemoguće. Dakle, imamo podatak kolika je količina novaca u hrvatskom društvu. Iluzorno je očekivati da svi imamo isto. U redu. Ali, zar je moguće da jedan grad poput Požege, Đakova, Koprivnice bude naseljen milionašima, a da 250.000 ljudi, potencijalno 350, možda i pola miliona,
bude blokirano jer nema za osnovne životne potrebe i za plaćanje režije. To je zadatak države onda? Kad sam bio mlađi, on sam smatrao da država treba omogućiti svakom čovjeku da radi, da se brine za njega. Sada više ne smatram tako. Dakle, mi smo ušli u kapitalizam. Tako dugo, dok imamo ekonomiju, gdje je postulat marketinga da kupujemo stvari koje nam ne trebaju. Za novce koje nemamo. Za novce koje nemamo. Da bi zadivili prijatelje do kojih nam nije stalo, neće biti dobro. Ali to je temelj gospodarstva. Jer i onaj tko proizvodi ta dobra, i on je građanin, dakle on mora raditi za svoju plaću. Dakle, situacija je poprilično kompleksna, ali tako dugo, dok proizvodimo siromašne građane, društvu neće biti dobro. Gospodine Munjeza, je li nestao taj srednji sloj, koji je stvari bio kupovno potentan, a znamo da je potrošnja glavni generator rasta hrvatskog gospodarstva? Predviđa se da će ove godine BDP rast 3,5%. Dva puta je smanjena ta prognoza. Veliki udio u BDP-u ima osobna potrošnja. Pa sad, ako kažemo da je tolika količina novaca da se kupuje stanovi za keš ili da se toliko uštedilo, još uvijek postoji velika količina ljudi koji imaju novac. Međutim, vrlo vjerojatno se povećava dio ljudi koji značajno su ispod nekog normalnog praga ili su blizu praga. Tako da ove ili iduće godine neće biti nekakvih operativnih problema. Međutim, bojim se da ovo što opisujemo, mene je malo strah kad slušam kolegice, to nije utopija, to je više distopija. Gospođo Švaljek, u Hrvatskoj kažu da nam prijeti stagflacija sada. Što je u stvari stagflacija? Idemo pojasniti. Kao što sama riječ govori, koja je kovanica, istodobno stagnacija, pa čak i recesija i inflacija. Mislim da još uvijek ne treba ići u tom smjeru i mi još uvijek očekujemo pozitivne stope rasta. Osim toga, čuli smo i potrošnja je zapravo vrlo dobra i turistička sezona je krenula u četvrtom mjesecu, početkom petog mjeseca iznad očekivanja, tako da imamo dobrih razloga ove godine očekivati stopu rasta od 3 pa i više od 3%. Tako da mislim da bi doista bilo prepesimistično i neutemeljeno čak govoriti o stagflaciji. Imamo pristojnu, umjerenu stopu rasta kakvu očekujemo i imamo inflaciju koja trenutačno očekujemo da će biti između 7,5 i 8%. To je razmjerno velika inflacija. Međutim, naša su očekivanja da će vrhunac inflacije ipak biti negdje u ljetnim mjesecima, da bi onda prema kraju godine se taj porast cijena usporio. A već za sljedeću godinu očekujemo da se inflacija vrati na neke uobičajene razine. Za sljedeću godinu očekujemo da bi to moglo biti otprilike 4%. Naravno, neizvjesnosti su velike i vrlo je teško raditi projekcije. Mi ih trenutačno radimo u scenarijima, uz određene pretpostavke u svakom scenariju, no imamo vrlo dobre osnove očekivati postepeno ublažavanje rasta cijena i smirivanje rasta cijena prema sljedećoj godini. Osim toga, ako se i dogodi ovo zaoštravanje monetarne politike, to će svakako imati i svoj dodatni efekt na to. Tako da ja bih rekla da ne možemo govoriti o stagflaciji, međutim živimo očito u vrlo turbulentnim vremenima. Počelo je s pandemijom, nastavilo se sa ratom u Ukrajini, imamo vanjske šokove, oni su nastali izvan ekonomije, izvan financijskog sustava. Imamo rat koji svakako ima svoj ozbiljni utjecaj na gospodarstvo, osobito u Europi, koja je fizički bliska ratnom sukobu, a osim toga izrazito energetski ovisna o Rusiji, o ruskom plinu posebice, ali isto tako i o nafti. Znači, znamo da to sve stvara ozbiljne negativne rizike i za inflaciju i za rast, odnosno rizike da bi inflacija mogla biti veća, a rast niži. Međutim, mi to još uvijek ne vidimo iz podataka. Dakle, godina je
počela dobro, hoteli su puni, ljudi i dalje kupuju, potražnja je dobra. Ako gledate fiskalizaciju, iznos fiskaliziranih računa, to je jedna impresivna brojka. Tako da ne bi bilo dobro crtati sliku trenutačne situacije u Hrvatskoj gore nego što ona trenutačno jest. Gospodine Čuraj, kaže urbana legenda da Zdravko Marić prvo ujutro kad sjedne u ured samo klikne da vidi kakva je bila fiskalizacija. Ajmo malo ipak ružičastih tonova u ove teške boje i ove teške rasprave. Dakle, ide sezona, puno se od nje očekuje. Što se u stvari očekuje? Koliko novaca se očekuje od ove turističke sezone? Ako znamo da se ljudi boje nekog novog lockdowna na jesen, da će Njemci htjeti ići na neko toplo more gdje mogu doći s autom, da ne znam, žive u strahu od rata u Ukrajini, pa opet žele neku priliku da se malo opuste. Što možemo očekivati? Pa dobro, da, u projekcijama kad smo radili ovaj rebalans makroekonomskim i onim gledali smo naravno uvijek prethodnu godinu i prijašnje iskustva, baznu godinu, ali i ovu godinu, dakle u prva tri mjeseca ove godine imamo 21% veće prihode od turizma odnosno na 22. ali 94% odnosno na 19. onda na 21. 94% odnosno na 19. Dakle, to nam daje upravo nadu u to da će sezona zbilja biti dobra, da to možemo u konačnici tako i kroz sami PDV koji među porezima raste i najviše, što zbog baznog efekta, dakle iako se smanjile stope poreza, ali i zbog samog očekivanja. Naravno, onaj gdje idemo na udio u BDP-u, recimo da kada smo makroekonomski gledali 3,5% nam je izvoz roba i usluga, ponajviše zbog turizma, dok nam je uvoz 3,2. Dakle, tu očekujemo da nam turizam opet prebaci na pozitivnu bilancu i doprinese samom rastu BDP-a. I generalno, nije sve negativno. Može ova inflacija donijeti nešto pozitivno. Iako jako, onako, oprezno, ali kada gledamo da je ovo nešto što je, evo, profesorica upravo to govorila, to nije onako textbook inflacija koja kaže ili na potražnoj strani pa na troškovnoj strani pa ćemo tu mjere fiskalne, mjene monetarne politike, da li je to inflacija nadnica plaće pa raste na ponudovnoj strani. Mi imamo tu i spekulativni dio, sve to dolazi do inflacije profita. Kako rastu svi inputi, svi žele zadržati jednak profit, pa rastu i cijene. Naravno, imamo ovaj dio logistike koji nam je bio od pandemije, kada je sve se otvorilo i naglo krenula sama potražnja, ponuda nije mogla mečirati, pa su počele rasti cijene gore. Onda imamo ovaj dio pritiska sa energentima. Zapravo isto logistički problem, jer sada se zatvara ili dolazi do spekulacije za jedan dobavni pravac. Nije troškovni, dakle, cijena plina, koliko su meni rekli, da je 1 megawatt sat u Azerbejdžanu i dalje 1 euro. A mi smo ga nekad kupili za 10-20. Je to otišlo na 200, 110, 120, bit će, koliko bude, neće više biti 10. No šta sad, vi sad punite to skladište okoli ili čekate da je pojeftini ili će poskupiti? Ne, država mora biti država tu. I ona mora odraditi država, ona ne smije spekulirati se sa sudbinom građana. Dakle, ona ne može čekati i igrati se hoće li nešto pojeftiniti. Ne, to je pitanje tržišta. Država znači, mora biti država. Po najvišoj cijeni. Država mora osigurati da plina ima. Dakle, koliko god to koštalo. Dakle, tu nema igre sa građanima, sa takvim stvarima, jer onda nema cijene kasnije kad nestane plina ili ne bude bilo slučajno plina. Dakle, država mora biti država. I zato ona je država. Nije ona operator neki ili opskrbljivač pa da spekulira ili sad neću ili ću kasnije ili hoću. Ona mora imati sigurnost opskrbe, pružiti sigurnost opskrbe. Zato i je to država. Ono što se može dogoditi s ovim pametnim načinom i polako otpuštanja i ovih, odnosno povećavanja i samih i referentnih kamatnih stopa i što će raditi središnje banke i samim time da mi ne idemo u fiskalne mjere, da mi ne oporezujemo dodatno pa smanjujemo obrt novca nego obrnuto, idemo s time da mečiramo inflaciju sa određenom potrošnjom i da smanjujemo taj gap u padu kupovne moći. Da bi se posljedično dogodilo... Kako smanjujete ako ste digli javnom sektoru dakle, osnovicu plaća znači, za 4%, a inflacija je sad 10%. Pa smanjujemo gap. Nije 0,8, nego je 4,8. Znači, gap se smanjuje. Šta je onda to posljedično ako tako krenemo dalje postupno? Znači, opet ćete dizati onda plaću. Recimo ovako, za godinu dana doći do situacije da će biti općenito pad kupovne moći koji je realno može biti 20, a može biti 5, a može biti 10. Znači, s time ćemo gledati paralelno da onaj kredit koji dalje isti bude lakše za otplaćivati. Ali nije isti, taj kredit raste.
E sad, to je pitanje ovog dijela fiksiranja kamate promjenjivo. Koliko će, zato ove kamate polako rastu. On neće rasti na razini inflacije, sigurno. Možda samo još da dodam. Najvjerojatnije u Hrvatskoj neće rasti niti tom dinamikom kojom će rasti referentne kamate. Zbog ulaska u eurozonu. Prije, da, ne samo zbog toga. To je jedan faktor. Naravno, tu je sigurno premija rizika da nam se regulatorni trošak povećati, smanjiti premija rizika. Ali osim toga, naši krediti su uglavnom vezani uz NRS, a NRS je vezan uz kamatnu stopu na depozite. S obzirom da se ta kamatna stopa najvjerojatnije vrlo, da će se mijenjati skromno, vrlo da. Skromno da. Ili sporo, neće biti velikog poticaja za rast kamatnih stopa. Cilj je obuzdati kupovnu moć. Kupovnu moć u smislu da ona pada najmanje, tako da i ono što padne, kada gledate koliko su vam troškovi ostali na razini kredita isti, da ćete zapravo dobro, bolje proći što se tiče mogućnosti. Evo, čuli smo gospođu s placa koja kaže da sa svojom penzijom više ne može kupiti pileće file. E, uvijek će biti. Dakle, to možete ići u primjere ekstreme jednih i drugih strana i to je ono što je sad ide u pitanje onoga što svega... Je to ekstrem ili je to ogromna masa? To je pitanje onih socijalnih davanja koje država ovdje i kroz energetske dodatke i za mirovine. Koliko ima umirovljenika sa takvom mirovinom u Hrvatskoj? Zašto biste to ekstrem? Zato što je prosječna mirovina i dalje smo došli na 50% prosječne plaće. Dakle, koliko je prosječna mirovina? Pa da će 3700 kuna. Mislite da je to dovoljno za život? Nije, naravno da nije. Naravno da nije. Dakle, ja govorim da ima onih koji imaju i jako lijepe mirovine, ima onih uvijek koji imaju manje. Dakle, uvijek su to dvije krajnosti. Hoćemo mi računati medijan, prosjek i tako dalje. Naravno, da nekom reći da preživljavaš 4000 kuna je nemoguća stvar. Neko ne može ni sa 10, ni sa 14. Pogotovo ako ono svakako... To je tako kategorizirati tako lako da ono sad se razbacivati nekim iznosima, mislim praktički onda će ispast da niko ne može živjeti s manje od 10.000 kuna, a ljudi žive i sa 4. Idemo pogledati na komentare naših gledatelja, onda ću vas zamoliti završni komentar. Može? Može. Dakle, na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako preživjeti rekordnu inflaciju i poskupljenja. Kaže Juro Andrijević, smanjiti korupciju na minimum, jer korupcija iznosi štetu od gotovo 70 milijardi kuna na godišnjoj razini po realnim procjenama. Filip Brčić, svakim mjesecom će biti sve teže i teže. Kao jedino rješenje nameću se ekonomske migracije obrnute dosadašnjima. Dakle, iz urbanih u ruralne sredine i oživljavanje poljoprivredne proizvodnje. Tomislav Živković, svi ti problemi dolaze s vrha, korporacijskog i političkog. Sve će to platiti mali čovjek, htio on to ili ne. Jedna stvar mora biti jasna, a to je da je uzrok svega toga pohlepa. Ivica Beškara, ovo je pitanje za one koji su nemilice štancali dolare i eure bez stvarnog pokrića, a sad nam žele prodati veliki reset kao rješenje. Slijedi Armagedon. Samo se nitko to ne usudi reći narodu jer bi već sutra svi bili na prosjedima. Oliver Grgić, tko je imao, imat će i dalje. Tko nije imao, sad će imati još manje. U praksi to znači još veće redove ispred pučkih kuhinja, još više gladnih i siromašnih. Uz ovakav standard življenja i nezasitni državni aparat, pravo je čudo što nas prema popisu stanovništva ima i toliko koliko nas ima. Josip Cvrtila, treba zaobilaziti trgovine što je više moguće i manje će se osjetiti inflacija. Ja najviše volim kad neki proizvod ima veliku cijenu, jer onda sam siguran da ga neću kupiti. Osim ako nije u pitanju recimo kruh ili mlijeko. Slušam vaš završni komentar. Prvo treba spriječiti situaciju nestašica. Ako dođe do nestašica, bilo čega cijene strmoglavo rastu. Evo, vlada je sad krenula to raditi, jel? Drugo, centralne banke će morati dizati kamatne stope na globalnoj razini da koordinirano djeluju i da suzbiju inflatorna očekivanja. Ja ne kažem da će od toga stvarni efekti biti bog zna kakvi. Ali morate suzbiti inflatorna očekivanja i to trebate napraviti dok je ta inflacija do 10%. Suzbiti inflatorna očekivanja da se ne ugrađuju dalje. I treće, pa ja taj pileći file nisam iz principa kupila. Odnosno, ako su cijene bilo kojeg hrvatskog proizvođača, stranog bilo kojeg, abnormalno visoke, ja sam naletjela na cijenu pilećeg filea 132 kune. Ovo nije emisija da se priča o tome. Ali to je principijalni razlog da ja više od tog proizvođača nikad piletinu neću kupiti, niti jednu. Jer je paralelno na polici bio drugi proizvod i je cijena od drugog proizvođača bila 57. Znači, bojkotirati one koji ovu situaciju koriste za lov u mutnom. Špekulant. Druge situacije nema. Jer mi na strani potražnje imamo nekakvu svoju moć. Nije sve na strani ponude. Gospodine Baksa, koliko ima tih špekulanata? Mnogo. Prije 20 godina prosječna plaća u Hrvatskoj bila je 3000 kuna, litra benzina je bila 4.
Danas je prosječna plaća 7400, litra benzina je 13,47 kuna. Dakle, plaće su se povećale za 2,5 puta, ali je cijena benzina otišla gore za 3,5. To je razlika koja nas čini siromašnima. Ali blokirani građani nemaju prosjek, oni nemaju 7400, oni žive sa 4700. Hvala vam lijepa. Evo, stigli smo do samog kraja emisije. Još jedna rečenica vaša, gospodine Munjez, zaslušam vas. U obranu trgovaca, znači, mi postupamo društveno odgovorno i po pravilu struke i slaže se s kolegicom da treba bojkotirati one koji iskorištavaju ovu situaciju. Ima ih. Ima ih, ali ja bih rekao da ih je vrlo malo i u ovakvoj domeni ograničenog dohotka sve više ljudi će ih bojkotirati. Jel vi možete u Narodnoj banci stati na kraj ovima koji u stvari love u mutnom i koji su špekulanti? A ne sve reći što je stvar slobodne tržište. Državnog inspektorata, ali svakako ova inflacija kakvu imamo je već inflacija koja je prilično ozbiljna i tu i monetarna i fiskalna politika trebaju odigrati svoju ulogu. Inflacija dovodi ne samo do pada standarda, ona dovodi i do redistribucije i ta redistribucija, osobito ova inflacija kakvu sada imamo, znači izraziti porast cijena hrane i stanovanja je redistribucija na štetu onih najsiromašnijih, a naravno na ničiju korist, ali na najveću štetu onih najsiromašnijih. Jedna rečenica za kraj. Država mora biti država kako po ovoj pitanju zaliha, tako i po pitanju najugroženijih. Oni moraju uvijek imati određenu zaštitu i oni sa najmanjim primanjima i oni koji se dovedu i dođu zapravo u najgoru situaciju i to ćemo uvijek voditi računa. Naravno, širina je ona što je bitna, ne možemo nikada biti apsolutno u svemu maksimalni jer moramo imati uvijek tu vagu na umu. Hvala vam lijepa svima na gostovanju Otvorenom, hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro ću treći dnevnik. Laka vam noću.